Dragi gledatelji, dobar vam večer. Ja sam Domagoj Novokmet i vodim vas kroz večerašnji dnevnik N1. U novom pregledu N1 košarice donosimo promjene i koje otkrivaju zastrašujući rast cijena pojedinih osnovnih prehrambenih proizvoda. Nakon prijedloga za izvlaštenje malih dioničara INE, sada bivši čelnik, odnosno član nadzornog odbora INE, Damir Vanđelić, traži istragu prodaje braniteljskih dionica INE i proziva hrvatske premijere. Kad ja promatram odluke naše vlade, one su konzistentno, nisu bile u interesu Republike Hrvatske, nego su bile u interesu MOL-a. Nakon višemjesečnih prosvjeda stanovnika Ilovika i policijskog privođenja gotovo 10% otočana, država odustala od kontroverznog projekta Luke Mrtvaška, a potpredsjednik vlade Oleg Butković tužio vođu prosvjeda za klevetu. Najmanje 44 hrvatska državljana ostala su ili bi mogla ostati bez diploma stečenih na sveučilištu u Kragujevcu nakon što su tamošnji rektor i dekan medicinskog fakulteta uhićeni zbog korupcije i malverzacije diplomama. Pokušali smo rasvijetliti zašto su uopće hrvatski državljani odlučili tamo studirati sestrinstvo. Sa sveučilišta u Kragujevcu s diplomom su pod sumnjivim okolnostima izašle 44 medicinske sestre i jedan doktor znanosti iz Hrvatske. 22 diplome su već poništene. A ono što bi bilo važno je provjeriti sve te navode i vidjeti da te sestre i liječnici su žrtve nekakvih prijevara. Dakle, vrlo je bitno ne skakati na prvu, već vidjeti što se to doista dogodilo. I napraviti kompletnu istragu, jer ukoliko je to sve točno, onda to stvarno je strašno za sustav. Studij sestrinstva Pulske politehnike i Europskog centra za mir i razvoj nikad nije dobio propusnicu Ministarstva znanosti. 2013. ministarstvo traži prekid svih aktivnosti, a projekt seli u Kragujevac. Mi smo uputili jučer jedan upit fakultetu u Kragujevcu, jer imamo 13 sestara koje su od tog broja ukupnog 13 koje su završile kod nas razliku ispita i položile i dobile licencu za prvostupnicu sestrinstva. Taj upit smo im poslali i nadamo se odgovor da vidimo da li su njihove diplome upitne ili ne. U Srbiji su zbog sumnje u izdavanje lažnih diploma i pribavljanje višemilijunske koristi uhićeni bivši rektor sveučilišta i dekan medicinskog fakulteta. Srbija i sumnjiči da su zadržali novac od školarina. Hrvatska ministarstva zdravstva i obrazovanja upite preusmjeravaju strukovnoj komori i Agenciji za znanost i visoko obrazovanje. Agencija je zaprimila ukupno 4 zahtjeva za priznavanje inozemnih kvalifikacija stečenih na Fakultetu medicinskih nauka Univerziteta u Kragujevcu. Dvije stranke su povukle zahtjev za priznavanje nakon što im je objašnjeno da se za priznavanje svojih kvalifikacija u svrhu obavljanja reguliranih profesija iz područja sestrinstva moraju obratiti Hrvatskoj komori medicinskih sestara. Za preostale dvije kvalifikacije agencija izdala rješenje o priznavanju jer su obje stranke pismeno izjavile da zahtjev ne podnose radi pristupa reguliranim profesijama. Bivša ministrica kritična i prema onima koji su upisali taj studij. Polaznici kada dolaze na takvu instituciju, ja mislim da rijetko tko može reći da ne zna da to nije institucija koja je akreditirana, jer je to bilo i u medijima i na sve druge načine pokriveno. Ja mislim da kada se govori o odraslim ljudima, odraslim polaznicima, da nema tu izgovora da netko nije znao da je ta institucija i taj studij ukinut. Među onima koji su studirali na spornom studiju je i supruga predsjednika SDP-a Peđe Grbina. Supruga nema nikakvu informaciju, niti ju je itko kontaktirao s fakulteta vezano u status njezine diplome. Informacije koje imamo, imamo iz medija, a ona je, kao i njezine kolegice, u groznoj situaciji da nakon što su pohađale nastavu, polagale ispite, pisale diplomski i diplomirale, njihovu diplomu i obrazovanje nakon 8 godina dovode u pitanje jer organizatori studija nisu bili u stanju posao napraviti kako treba. Ovo nije prvi put da se spominju moguće malverzacije s ovim studijem, pa stoga čudi zašto su medicinske sestre nastavile studij upravo na sveučilištu u Kragujevcu. Kad pustite nekog u zdravstveni sustav sa neispravnom diplomom koji možda kupio, onda to je, može biti opasno za pacijente. Dakle, liječnici i sestre skrbe za pacijente, pružaju im liječenje, zdravstvenu njegu i mislim da lažno stečena diploma može ugroziti pacijenta.
Istraga bi trebala utvrditi ima li među poništenim diplomama i onih sestara koje rade u hrvatskom zdravstvenom sustavu, jesu li svjesno išle linijom manjeg otpora ili su ipak samo žrtve u cijeloj ovoj priči. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Međunarodni je dan mladih. Vlada ga je odlučila iskoristiti za promoviranje projekata za koje vjeruje da bi mogle odvratiti mlade od odlaska u inozemstvo. Mreža mladih odlučila ga je iskoristiti kako bi upozorila javnost da ih država ne čuje i ne rješava njihove probleme. Nedavno objavljeni popis pokazao je kako Hrvatska rapidno gubi stanovništvo, a prema jednom od relevantnih svježih istraživanja, čak 50% mladih povremeno ili često razmišlja o odlasku. Iako bi se na prvu moglo zaključiti da su financije jedini razlog, to i nije baš tako. Pa ja mogu reći da me najviše frustrira u hrvatskom društvu. Mijeva da ti je potrebna veza, da ti je potrebna stranačka iskaznica, da zapravo tvoje znanja, kompetencije, vještine nisu dovoljne da dobiješ posao, onda da dobiješ posao koji je kvalitetan, koji je kvalitetno plaćen i radi kojeg možeš imati perspektivu. Susrećemo se s još dosta patrijarhalizma, recimo možda žene nisu još toliko uvažene koliko bi trebale biti. Mislim, postoji zaista jedan onako asortiman problema s kojima se Hrvatska danas bori na jednoj društvenoj razini i koji svakako onda zahvaća i mlade. Ne odlaze mladi od danas na sutra. Mladi odlaze nakon što dožive nekoliko negativnih situacija, nakon što dožive nemoć pred institucijama, nakon što ih birokracija smlavi. Dakle, moramo čekati za kvalitetan posao, moramo čekati za kvalitetno stambeno zbrinjavanje. Moramo sve čekati, evo čekamo i nacionalni program za mlade već 5. godinu. Državna tajnica kaže, evo samo što nije. Nacionalni program za mlade je u završnoj fazi svog rada i svoje radne skupine. U ovom trenutku se tekst dovodi u konačni svoj oblik. Aktivnosti koje smo u radu sa radnom skupinom definirali su sada već definirane. Prema informacijama Telegrama, radna skupina zadužena za izradu programa sastala se samo 2 puta u zadnjih godinu dana, pa je teško povjerovati da će dokument tako skoro ugledati svjetlo dana. A državnu tajnicu pitali smo i jesu li danas možda organizirali prigodno događanje među mladima na Baniji, koji gotovo 2 godine nakon potresa žive u kontejnerima. Vlada danas nije organizirala nikakav događaj za mlade na Baniji. Gospođo, mi smo svaki dan sa mladima i svaki dan smo u komunikaciji s mladima i svaki dan za mlade nešto organiziramo. Do mladih taj rad očito ne dopire. Te obzirom nas nisu čuli prilikom razno raznih dopisa, poziva, sastanaka, bilo čega, odlučili smo im doći doslovno pred vrata i u nadi da će nas možda danas čuti. Razni problemi muče mlade, ali muče i građane Hrvatske u cjelini. Na jedan od njih vezan za neadekvatan odgovor na korona krizu danas je ponovno upozorio i analitičar Goranko Fižulić, koji je u Novom danu, govoreći o smrti novinara Vladimira Matijanića i reakciji sustava na taj slučaj, upozorio kako je po njemu sporno i to što je Matijaniću rečeno da nema lijekova za ublažavanje simptoma COVID-a, iako ministarstvo tvrdi suprotno. Fižulić se osvrnuo i na lijek Paxlovid, koji se koristi za liječenje težih oboljenja od COVID-a u Europskoj uniji, ali ga Hrvatska još nije naručila. Drugi lijek, Paxlovid, znači koji je dobio odobrenje Europske agencije u koncem siječnja ove godine, Hrvatska nikada do sada nije kupila i naručila. Zašto? E sad, to je pitanje na koje treba odgovoriti ministar Beroš, jer po zdravstvenim poznavateljima zdravstvenih prilika, već 2 mjeseca narudžbenica, narudžba, ugovor, kako god hoćete, sa Pfizerom, koji je proizvođač toga lijeka, se nalazi u ministarstvu kod ministra i on ga nije potpisao. On se vadi da se ide preko Europske unije, preko Europske komisije, no neke europske zemlje su ga dobile. Nažalost, to nije istina. Ako odete na stranice HETE, koja je znači europska zadužena za zajedničku nabavku i koordinaciju nabavke lijekova, tog lijeka tamo nema, znači on nije iskoordinirano nabavljen. Italija, spomenimo njih, znači ga kupuje od veljače cirka 50.000 doza mjesečno. Njemci su naručili još u prosincu, znači prije nego ga EMA odobrila, preko 1 milijun doza.
Do početka lipnja prodano je u svijetu u 37 država 20 milijuna doza. Znači, lijek se uzima kao neki antibiotik oralno, uzima se u prvih 5 dana, 5 dana traje kura, postoje svjetski popularan kad ga je uzimao Joe Biden i Amerikanci ga trenutno propisuju, kod njih to mogu raditi i farmaceuti, cirka 160 tisuća doza tjedno. I on se daje ovima koji su u opasnosti od razvijanja težih oblika. Da, naravno da ja nisam, da. Ja mogu samo ono što piše, ono što... ja sam laik. Ali kako to onda da dakle, Hrvatska nije ni poslala zahtjev za taj zahtjev? E sad, tu dosta, znači, koliko ja kao laik mogu razumjeti, znači, vjerojatno su se negdje upetljali u tim našim šumama, jer bi zapravo njega trebali propisivati hrvatski obiteljski liječnici, kao što to čine u Njemačkoj. Trebali bi to učiniti u prvih 5 dana od kada su nastali simptomi. Redovito N1 još od početka proljeća prati promjenu cijena u maloprodaji u Hrvatskoj kako bismo pokušali rasvijetliti sve okolnosti ekonomske krize izazvane dijelom koronoma, a dijelom rata u Ukrajini i kako bismo vam pomogli da se što uspješnije orijentirate u šumi akcija i reklama koje nastoje ponekad prikriti stvarno stanje stvari. Zato je redovito zadužena naša Jelena Bokun. Jelena, dobrodošla u Dnevnik. Još jednom si zajedno sa našom ekipom obišla hrvatske trgovine. Pratiš redovito od ožujka cijene u dva najveća hrvatska lanca. Što si zatekla ovaj put? Tako je, podsjetimo odmah na početku. Pratimo dakle cijelu priču od kraja ožujka kada je vlada najavila sniženje poreza, dakle PDV-a na određene osnovne namirnice. Odlučili smo tada provjeriti koliko one zapravo, njihove cijene padaju ili rastu upravo od tog trenutka. Od tada iz mjeseca u mjesec posjećujemo, kao što smo čuli, dva velika trgovačka lanca i uspoređujemo cijene. Dosta je zanimljivosti, friški podaci stigli su danas, dakle danas smo bili u trgovinama, pa evo koje su najzanimljivije stvari koje smo uočili. Početak ulje, kad bismo pitali naše gledatelje, građane, zapravo koji je to artikl za koji su primijetili da je možda najviše poskupio proteklih mjeseci, sigurno bi dobar dio upravo spomenuo ulje. Ne tako davno, sjećamo se, ulje bilo 11, 12, 13 kuna, a sada je već na 20 kuna, s tim da je krajem ožujka, kao što vidimo, cijena bila 18 kuna u oba lanca, dakle 11% poskupljenje kada govorimo o litri ulja. Možemo prijeći dalje na šećer, kilogram šećera koji smo krajem ožujka, još dakle prije 4 mjeseca, plaćali 6,5 kuna i sada vidimo ovaj nevjerojatan porast, dakle 9, odnosno 10 kuna za kilogram, čak 54% poskupljenja u jednom od dvaju trgovačkih lanaca. Dobro da smo izvukli, čini mi se, upravo po stocima, jer kad čovjeku kažete da je šećer 9 kuna 99, osim u slučaju da je zbilja trenutno nekom ozbiljnijem egzistencijalnom problemu, nije nužno da se sjeća koliko je taj iznos bio recimo u ožujku, a itekako kada se skalira na razini cijelog kućnog budžeta pokazuje kakve probleme inflacija, odnosno rast cijena može izazvati, pogotovo kod siromašnijih kućanstava. Apsolutno. Kod kojih hrana daleko viši postotak u kućnom proračunu zauzima. Da se samo nakratko još zadržimo na, i možemo na primjeru šećera ali i drugih dobara koje si pratila, vrlo često se stvari maskiraju nekim akcijskim ponudama nakon kojih čovjek ima osjećaj da je zapravo dobio neku dobru priliku zaboravljajući koja je redovna cijena koju plaća. Tako je, zapravo trgovački lanci to i nazivaju često super prilikama, više ne vidimo ono sniženje i akcija, nego povoljna prilika ili super prilika. To je bio primjer u nekoliko artikala koje smo snimili danas, tijekom današnjeg dana. Velike su razlike zapravo i do 5-6 kuna, primjerice to smo primijetili kada je riječ o kavi ili pak čokoladi od 250 grama, ona tako umjesto redovne cijene od 17 kuna može se sada kupiti za 12, odnosno 13 kuna. Građani tada mislili da su nešto uštedili, možda sad jesu tijekom tih 5-6 dana koliko akcija traje, ali jasno je da se cijena nakon toga vraća na tu punu cijenu. Mi nastavljamo dalje. Mlijeko je nešto bez čega teško da bilo koje kućanstvo može. Litra mlijeka zaista je poskupila i tekako, možemo vidjeti 25% u prosjeku, 8 kuna plaćali smo litru mlijeka krajem ožujka, sada kao što vidimo ta cijena je došla na prosječnih 10 kuna. S time da treba napomenuti da svi oni koji piju možda neku drugačiju vrstu mlijeka ili pa kupuju nekakve drugačije robne marke, te cijene mogu doći i do 15 kuna za litru. Primjerice, ako pijete eto, mlijeko bez laktoze, tada ćete morati izdvojiti i nevjerojatnih 15 kuna.
Nastavljamo dalje, jaja također nešto bez čega teško da bi građani mogli. Mi smo uzeli prosječna jaja, dakle paket od 10 komada, veličina M, koji je kao što možemo vidjeti krajem ožujka bio 13, odnosno 13,5 kuna. Sada za takav paket jaja treba izdvojiti i preko 16 kuna, dakle već je to i 16,5 kuna, dakle 27% poskupljenje u ovom vrlo kratkom razdoblju. Naravno da se građani pitaju tko zna što će tek biti do kraja godine, odnosno i do siječnja, to je ono što je sasvim sigurno najveći strah kod građana. Kada govorimo o mesu, naravno, isto tako neizostavna namirnica. Vrlo zanimljivo, neke vrste mesa nisu doživjele toliko poskupljenje. Primjerice, neka svinjetina koju smo proučavali, carsko meso, košta isto krajem ožujka kao i danas. Dakle, u lipu ste ga mogli kupiti za istu cijenu, ali zato je tu pileći file zaista iznimno veliko poskupljenje. Jedno od najvećih koje smo zabilježili, 36% razlika je kada uspoređujemo, dakle, kraj ožujka, naše prvo bilježenje cijena i ovo sada, dakle danas, 57 kuna čak za kilogram pilećeg fileja. Nastavit ćemo pratiti i dalje kako bismo pomogli građanima da se orijentiraju. Meni se čini da će, nažalost, oni najugroženiji među nama sve više i više vremena ponovno kao prije dosta godina, kada je posljednji put ozbiljna kriza harala Hrvatskom, provoditi proučavajući letke i onda tako pokušavajući nadmudriti trgovce, obilazeći kupujući samo ono što je trenutno na akciji. Da, ljudi to već zapravo i sada itekako rade i sasvim sigurno da prate i te akcije i pokušavaju negdje naravno uštedjeti što je to više moguće. Jelena, puno ti hvala za danas. N1 Košarica bit će ponovno za otprilike mjesec dana, dragi gledatelji, sa vama. Tada ćemo vam ponovno pokazati što se događa sa cijenama onih proizvoda koje smo odlučili pratiti. Ne radimo naravno to samo mi. Moglo se vidjeti nedavno i u jednom dnevnom listu da su neke vrste sireva u maloprodaji poskočile, odnosno skočile za čak 100%, iako je nejasno na temelju čega bi to moglo biti tako ako se samo promatraju ulazni elementi vezani za proizvodnju tog proizvoda. Može li se i što napraviti kako bi Hrvatska vratila kontrolu nad INA-om? Damir Vanđelić, nekadašnji član nadzornog odbora INA-e, smatra da bi hitno trebalo istražiti po njemu štetnu prodaju braniteljskih dionica MOL-u, kao i sumnjivu prodaju 2% dionica zbog kojih je tadašnji šef HANFA-e Ante Samodol svojedobno podigao i kaznenu prijavu. Nakon što je Jasmin Komičević predložio izvlaštenje dijela malih dioničara INA-e kako bi u skladu sa ustavnim mogućnostima Hrvatska ponovno stekla većinski paket u ovoj strateškoj kompaniji, Damir Vanđelić poziva na istragu onih sumnjivih operacija za koje smatra da bi mogle otkriti nove elemente i proziva vladu za konzistentno djelovanje u korist MOL-a. Ja sam također branitelj, jedan od udjeličara u tom fondu. Riječ je o 700.000 dionica koje su tada također očito pod političkim pritiskom bile prodane po vrlo niskim cijenama MOL-u. Dakle, ako bi gledali koliko je bila najviša cijena INA-e po kojoj je prodana dionica 7% paket hrvatskih branitelja, razlika vam je skoro 1.190.000.000 kuna. Dakle, hrvatski branitelji su mogli proći skoro 1.200.000.000 kuna bolje. Ja se sjećam izjava pokojnog generala Đure Dečaka, koji su to bili pritisci na njega, da se te dionice prodaju, na kraju su i prodane. Dečak je jednostavno zašutio, vjerojatno je bio pod velikim pritiskom. Ja ga poznajem kao osobu koja može izdržati ogroman pritisak, vjerojatno je taj pritisak bio prevelik u ono vrijeme. Malo manje od 2% dionica po cijeniću bilo je predmet kaznenih prijava HANFA-e, kada je na čelu HANFA-e bio gospodin Ante Samodol, koji je zbog dva razloga blokirao tada dionicu na tržištu, smatrajući to povredom Zakona o tržištu kapitala, i donio je dvije kaznene prijave zbog manipulacije i zbog kršenja povlaštenih informacija. Kad ja promatram odluke naše vlade, one su konzistentno nisu bile u interesu Republike Hrvatske, nego su bile u interesu MOL-a. To je vrlo jasno. Dakle, kad pogledate niz okolnosti, nijedan potez nije bio da je bio oštar u interesu Republike Hrvatske. Lobistički mehanizam MOL-a u Hrvatskoj je vrlo jak. Sjetite se što je rekao Tihomir Orešković u Saboru. Smijenio me zbog dvije stvari. Jedno je INA, a drugo je SOA. Višemjesečni prosvjedi u Mrtvaškoj, koji su kulminirali prije 2 mjeseca,
kada je 11 osoba privedeno zbog ometanja prometa, dvoje i ozlijeđeno u policijskoj intervenciji, čini se da su građanima Otoka i Lovika ipak u konačnici išli u korist. Prekida se naime projekt dogradnje luke zbog kojeg su prosvjedovali, smatrajući da im je ugroženo svakodnevno funkcioniranje jer ne bi više po njihovom mišljenju uopće mogli koristiti tu luku, već bi bili osuđeni na puno dulju i nesigurniju trasu do susjednog Otoka Lošinja. Osim toga, smatrali su da je riječ i o korupcijskoj priči. Tako se čini da od narušavanja njihovog svakodnevnog ritma neće biti ništa, no priča nije završena jer potpredsjednik vlade Oleg Butković odlučio je tužiti jednog od članova mjesnog odbora Ilovika za klevetu. Ajme! Ajme! Pogledajte šta ste napravili! Glavo mi je udarila! Ozljeđivanje i uhićenja pratila su prosvjede Ilovčana koji su upozoravali da im velika luka nije potrebna, a i da bi za vrijeme izgradnje put do Otoka Lošinja umjesto 10 minuta trajao više od sata. Tvrde da je cilj bio izvlačenje novca. Izmuzavanje europskog novca, zaista se može vrlo jednostavno shvatiti da je ta luka zapravo ima smisao jedino u tome što bi se na temelju te luke moglo, odnosno to je bila i namjera, dakle moglo opet privlačiti europska, pod navodnicima, privlačiti europska sredstva za izgradnju ceste između Luke Mrtvaška i Malog Lošinja. Pa su se postavila pitanja o građevinskim prenamjenama sada nevrijednim zemljištima. Nakon niza prosvjeda stiže vijest da Ministarstvo prometa predlaže Županijskoj lučkoj upravi da raskine ugovor s investitorom, jer radovi kasne, cijene materijala rastu i projekt ne bi završio u ovoj europskoj financijskoj omotnici. Uslijed poznatih okolnosti, opstrukcija, nezakonitih prosvjeda i nezakonite blokade gradilišta od strane dijela mještana Otoka Ilovika, investitoru i izvođaču radova bio je onemogućen ulazak u posjed gradilišta, zbog čega su radovi zastali dulje od godine dana, zbog čega je izvođač radova raskinuo ugovor o građenju. Mještani Ilovika u međuvremenu su optužili ministra Butkovića i župana Primorsko-goranskog Komadinu za kriminal i sve prijavili Olafu. Počelo se tu luku opravdavati nekakvim linijama sa Pagom i Rabom, a na zemljopisnoj karti možete vidjeti jednostavno da na toj strani Paga i Raba, to je zapadna i jugozapadna strana Paga i Raba, nema uopće trajektnih pristaništa. Onda su se paušalno počele navoditi neke luke sa talijanske obale Jadrana, otkuda bi brodovi i katamarani trebali dolaziti u tu luku, što je naravno netočno jer takav interes ne postoji. Olaf ništa ne istražuje, govorio je Butković prije mjesec dana. Ti ljudi su optuživali mene za nekakvu korupciju, sad na vrhu neke kriminalne organizacije. Pa to je ludost. Vjerujte mi, to je ludost. To kad vi čujete šta ti ljudi govore i šta se o tom govori, mislim, evo, tako da ću, vidjet će šta će, Županijska lučka uprava je na potezu. Ja osobno zaniznio svoj stav, ja bi prekinuo najrađe to financiranje. Usto je Butković odlučio tužiti Ilovčanina Radoslavića. Ali ova tužba je podnesena prvo zbog osvete, dakle zbog toga što su Ilovčani pružili jaki otpor projektu Ministarstva mora, dakle Olega Butkovića, to je projekt izgradnje nove luke Mrtvaška, i drugo zbog toga da bi nas se zastrašilo. O tome će odlučiti sud, nije na meni da o tome govorim, poručuje ministar danas. Tužbe ostaju, ali projekt propada. Mrtvaška ostaje mala luka za lokalce. Katarina Prečić, N1. Gradsko vijeće Splita jučer je odbilo izvještaj intendanta splitskog HNK Srećka Šestana. Stavljaju mu na teret nenamjensko trošenje sredstava, neizvršavanje programa i potpisivanje nedozvoljenih aneksa ugovora o radu. Svog bivšeg kolegu u zaštitu je uzela ministrica Obuljen, optuživši splitsko gradsko vijeće za staljinizam i zaprijetivši da će prvi put u povijesti Hrvatske iskoristiti pravo iz postojećeg zakona da blokira smjenu intendanta. No vijećnike to čini se nije pokonjeno. Splitsko gradsko vijeće sinoć je do 19 sati raspravljalo o 20 točaka dnevnog reda. Atmosfera se zakuhala na posljednjoj, financijskom i programskom izvješću rada HNK Split. Pa ja sam to od prilike i očekivao, ali meni je jako drago što sam u svom obrazloženju kompletnog izvršenja plana i programa, mislim, vrlo dostojno, utemeljeno i argumentirano prikazao realno stanje 21. Intendantu je odmah oponirala šefica kazališnog vijeća. Ovo kazališno vijeće nije usvojilo
sezonu 21-22 jer je bila nepotpuna. Dakle, ovo kazališno vijeće je usvojilo samo program rada za 22. godinu koji smo jedva dobili nakon 5 mjeseci traženja i dokumenta. Usvojili smo ga na sjednici tek u 6. mjesecu. Što znači da je Hrvatsko narodno kazalište radilo pola godine bez programa. Protiv je bilo i 17 vijećnika Centra Mosta i SDP-a. Tako su se i formalno stvorili uvjeti za smjenom intendanta Srećka Šestana, koji svojim izlaganjem nije uspio pridobiti većinu. Bilo je dovoljno nakon onog aneksa ugovora koji je nezakonito potpisan. Mislim da je već tada trebalo pokrenuti ove mehanizme i mislim da zapravo kasnimo sa njegovom smjenom. Na sjednici su pale i teške riječi između Šestana i Mostova Markotića. Osim vas se uključila gospođa ministrica. I ako itko ovo pretvara u političku raspravu ispod svake razine, to ste vi i to je vaša mentorica, zaštitnica, gospođa ministrica. Ja ne mogu odgovarati za riječi ministrice, to s njom iskomunicirajte. Ali nigdje nećete vidjeti, pa čitajući jučerašnji Dalmacija danas, neprimjereno moje ponašanje da se uopće politiku petljao, da je to nekakva politička smjena. To iz mojih usta niste čuli nigdje. Ministrica kulture odluku kazališnog vijeća o smjeni intendanta nazvala je staljinističkom metodom. Puljak joj poručuje, malo ste pretjerali. Malo je pretjerala sa jakosti tih njenih izjava. Ovo je odluka struke, odluka kazališnog vijeća koje je prihvatilo gradsko vijeće. Mislite li da će ministrica kočiti ovu smjenu koja se očekuje najvjerojatnije, pretpostavljam, na idućoj sjednici gradskog vijeća? Pa ja ne mogu zamisliti da jedna ministrica ne prihvati odluku gradskog vijeća i mislim ako se i dogodi da gradsko vijeće smijeni gospodina Šestana, ja sam siguran da će to ministrica prihvatiti. Pravno gledano, ministrica bi mogla iskoristiti svoju poziciju i intervenirati u Šestanovu korist. Danas je brani i nezavisni HDZ-ov Đogaš, koji je bio jedan od 7 vijećnika koji je glasao za Šestanovo izvješće. Ne znam, ministrica valjda ne bi trebala brinuti o HNK ili jednoj od 4 nacionalne kuće, kazalište, pa mislim da je to u domeni Ministarstva kulture i da je to definitivno njena briga i mora voditi skrb o tome. Prema novom prijedlogu zakona o kazalištima koji je u proceduri, će zapravo intendanti tih, ali i drugih kazališta postati praktički nesmjenjivi i naravno da je njezina želja da kad taj zakon stupi na snagu, na tim pozicijama budu ljudi po njezinom ukusu. Mislim da mogu biti jako ponosan, bez obzira na sve objede koje sam i jutro slušao na vašoj televiziji. Dalje ne bih htio komentirati, bit će još vremena za to. Referirao se Šestan tu na urednicu portala Teatar HR, Noru Krstulović, koja odluku kazališnog vijeća smatra opravdanom, jer je u tu kuću potrebno uvesti red. Oni su svoje postupke vrlo detaljno obrazložili. Sve je to dostupno u zapisnicima njihovih sjednica koji su dostupni na stranicama kazališta, iz kojih je, kao u ostalom iz vašeg ovog priloga, razvidno da gospodin Šestan ima ovako jedan dosta, kako bi rekla, flamboyantan odnos prema činjenicama. Ako me smijene, kako sam došao sa 2 kufera, tako ću uzdignuti do čela i otići sa 2 kufera. O njegovoj sudbini gradsko bi vijeće trebalo raspravljati već na idućoj sjednici. Vesela Šegvić, N1 Split. Pregled vijesti svijeta počinjemo u Novom Sadu. Naime, u Srbiji traju prosvjedi poljoprivrednika nezadovoljnih reakcijom države na gospodarsku krizu izazvanu pandemijom i invazijom Rusije na Ukrajinu. Odlazimo do našeg Mladena Savatovića. Mladene, što prosvjednici traže i što se može očekivati ako im država ne udovolji? Poljoprivrednici su prvo, jedan od zahtjeva koji jeste vlada sinoć, to jest jučer, usvojila i prihvatila, oni su zahtijevali da se zabrani izvoz primarnih poljoprivrednih proizvoda, dakle vlada je to omogućila, međutim vlada nije ukinula akcize na gorivo, nije proglasila elementarnu nepogodu usled suše, nije također pristali na to da tona suncokreta košta 700 evra, kao ni da bonusi za izvoz mlijeka budu 15 dinara po litri.
a nisu uvedene ni subvencije od 30% na đubrivo, što je isto jedan od zahteva poljoprivrednika koji evo već 4 dana blokiraju ovde saobraćaj na bulevaru Mihajla Pupina, to jest kod pokrajinske vlade u Novom Sadu. Oko 11 časova danas nastavljena je blokada koja je juče započeta pa kasno uveče prekinuta. U tom nekom periodu nastavili su se i pregovori poljoprivrednika sa predstavnicima kabineta ministra poljoprivrede Nedimovića. Oko 14:30 poljoprivrednici su održali prvu konferenciju za novinare. Oni tada nisu hteli da kažu detalje o tome o čemu se pregovaralo, na šta bi pristali da bude njihova crvena linija i na koje kompromise bi pristali, kao ni to šta im je tačno na tom sastanku ponuđeno. Oni su tada rekli da će oko 16:30 da im je dato obećanje da će se ministarstvo obratiti, da će im izneti svoj novi predlog i da će nakon toga da održe još jednu konferenciju. Međutim, evo, duže od dva sata kasni ta konferencija. Dakle, još uvek nema naznaka kada bi poljoprivrednici trebalo da dobiju tu informaciju i kada će da odluče da li će da nastave blokadu puteva koja se odvija inače širom Srbije, ne samo u Novom Sadu, niti da li će, kada će doneti odluku ukoliko pristanu na te zahteve, to jest na te kompromise. Oni kažu oni su spremni na kompromis, ali da druga strana, to jest vlada i država, nisu spremni. Inače, predsjednica vlade Ana Brnabić jutros je bila u Novom Sadu, ali ne da bi se sastala sa poljoprivrednicima. Ona je obišla Omladinski kulturni centar u okviru organizacije Open i tom prilikom smo joj postavili pitanje da li je spremna da se sastane sa poljoprivrednicima kada je već ovde. Ona je rekla da je uvek spremna za razgovor, ali da čeka njihov poziv. A na pitanje šta bi to država još mogla da učini, kako bi još mogla da izađe u susret poljoprivrednicima i da napravi nekakve ustupke, Brnabić je poručila da je država učinila šta god je mogla. Međutim, evo, očigledno je da postoji još prostora čim i dalje traju ovi pregovori i čim se i dalje čeka ta odluka Ministarstva poljoprivrede, to jest ponuda koju će poljoprivrednici da prihvate ili da odbace. Kao što rekoh, u ovom momentu su traktori i dalje na bulevaru Mihajla Pupina, a mi ostajemo, jel te, ovde dok ne dobijemo informacije, jer još uvek ne znamo kada bi to moglo tačno da se dogodi. Mladene, u ovakvoj situaciji dok traje igra živaca s jedne i s druge strane, uvijek postoji rizik i od eskalacije, pogotovo u situaciji u kojoj poljoprivrednici, možda za razliku od nekih drugih prosvjednika, zahvaljujući traktorima, imaju i mogućnost biti i vidljivi i glasni i mobilni. Procjenjuješ li da postoji mogućnost od eskalacije, jer se ona znala spominjati u izjavama posljednjih dana? Pa danas na toj konferenciji koju sam spomenuo, upravo poljoprivrednici su spomenuli da ukoliko ne budu prihvaćeni njihovi zahtjevi, ukoliko ne budu bar napravljeni nekakvi kompromisi, da su oni spremni da radikalizuju protest i da svoje traktore odvezu na neke od prometnijih saobraćajnica i na taj način da doprinesu nekakvom kolapsu, da kažu, da poruče glasnije i jasnije da ne odustaju od svojih zahtjeva i da žele da im država izađe u susret. Tako da da, to se isto spominje kao jedna od mogućnosti. Ali kao što rekoh, evo, sačekajmo pa ćemo vidjeti u narednom periodu, nadam se ubrzo, da li će se obistiniti takav scenario ili će ipak poljoprivrednici da povuku svoje mašine i da budu zadovoljeni od strane države. Puno ti hvala na ovom izvještaju uživo iz Novog Sada. S nama je bio Mladen Savatović koji prati prosvjede prije svega vojvođanskih poljoprivrednika nezadovoljnih situacijom u kojoj se nalaze i nekim potezima države u nadi da neće biti eskalacije koja bi uključivala i neke nemire ili sukobe s policijom. Očekujemo i nove vijesti o zahtjevima koji su postavljeni pred srpsku vladu. U fokusu SAD-a sudbina je bivšeg predsjednika Donalda Trumpa i njegovog sukoba ili njegove borbe sa pravosudnim sustavom Sjedinjenih Američkih Država. Taj sukob odvija se na nekoliko frontova. S jedne strane, pratili smo i redovito našem programu kako se propituje njegova uloga u nemirima koji su za cilj imali spriječiti inauguraciju predsjednika Bidena. S druge strane, u Njujorku se istražuju sumnje u poreznu prijevaru koje je
po mišljenju tužitelja bio uključen, odbio odgovarati na ta pitanja, a usred te dvije priče FBI je upao i na njegovo imanje na Floridi kako bi izvršio pretres. Pojavila se informacija da su tragali za dokumentima vezanima za nuklearno naoružanje koje je neovlašteno odnio iz Bijele kuće nakon završetka svoga mandata. Veliki politički pritisak oko tog pretresa, pa se danas i glavni državni tužitelj odlučio za u povijesti SAD-a neviđen potez, objavivši javno da traži da se objave dokumenti o tom pretresu kako bi javnost vidjela zašto se FBI odlučio na tako radikalan potez. Ne stišava se bura oko činjenice da je FBI pretresao kuću bivšeg američkog predsjednika Donalda Trumpa. Na njegovu imanju u Floridi agenti FBI-a tražili su dokumente povezane s nuklearnim oružjem. Informacija je to koju prenosi Washington Post. Državni odvjetnik rekao je da je osobno odobrio odluku da se naredi pretres. The search warrant was authorized by a federal court upon the required finding of probable cause. The department filed the motion to make public the warrant and receipt in light of the former president's public confirmation of the search, the surrounding circumstances, and the substantial public interest in this matter. Republikanska stranka ovu akciju FBI-a pokušava predstaviti kao politički progon. Državni odvjetnik zato je nimalo u skladu sa uobičajenom praksom zatražio od suda da otpečati nalog za pretragu i popis imovine oduzete iz Trumpove kuće. U objavi na svojoj mreži Truth Social i bivši američki predsjednik najavio da se neće protiviti objavljivanju dokumenata. Ne samo da se neću protiviti objavljivanju dokumenata koji se odnose na neameričku, neopravdanu i nepotrebnu raciju i provalu u moj dom, nego idem i korak dalje potičući trenutačno objavljivanje tih dokumenata, iako su ih sastavili radikalni lijevi demokrati i mogući budući politički protivnici koji imaju snažan i moćan interes da me napadaju, kao što su to činili zadnjih 6 godina. Jedni tvrde kako demokrati rade sve kako bi Trumpa onemogućili u kandidaturi za izbore 2024. Drugi javno iznose mišljenje kako se nikada nije tražilo da se objavljuju dokumenti dok istraga još traje. Completely unprecedented. It's really historically shocking. It's hard to kind of understate how shocking it is from a historical perspective, because you are executing a search warrant on a former sitting president. What the political fallout really could be is if this really is the end of it, and this was really just about archived materials and presidential records acts, and all they wanted to do was recover these items. I think, you know, Mr. Trump has already enjoyed donning this role as a martyr, and that will this will further feed into that. U međuvremenu, Trumpovi pristaše okomili su se na FBI. Jedan je čak pokušao ući u zgradu. At 9:15 this morning, male subject attempted to gain entry into the FBI field office in Cincinnati. He was armed. He was unsuccessful and he fled that area. Ako Trump ipak odluči osporiti objavu naloga za pretres, što je korak koji bi mogao neutralizirati tvrdnje republikanaca da je bivši predsjednik meta političke igre, njegovi odvjetnici morali bi na sudu objasniti zašto to traži. Ali i tada bi sudac u ovom slučaju koji je primio prijetnje smrću i bio izložen napadima Trumpovih pristaša na društvenim mrežama, ipak mogao podržati prijedlog Ministarstva pravosuđa. Mirela Bačić-Jelić, N1. Zastrašujuće vijesti stižu u posljednjih pola sata iz Crne Gore. Po informacijama koje su objavili tamošnji mediji, napadač u Cetinju ubio je danas više ljudi. Pojedini mediji govore da je čak više od 10 stradalih u pucnjavi koja se za sada također u crnogorskim medijima definira kao prije svega obiteljski sukob. Ima i više ranjenih. Među ranjenima su djeca i policajci. U konačnici je policija ubila napadača. Za sada nisu poznati neki dodatni detalji
detalji, međutim neki crnogorski mediji odbijaju, odnosno u startu isključuju mogućnost da je riječ o obračunu nekih kriminalnih skupina. Osoba dakle koja je pucala, čini se, bila je povezana sa barem dijelom ljudi koji su stradali. Međutim, jednako tako, prema prvim informacijama, bilo je i mnogo stradalih koji su naprosto bili slučajni prolaznici koji su se zatekli u tom dijelu Cetinja u krivome trenutku. Policija je, ponavljam još jednom, ubila napadača. Kažu da im je to bilo nužno kako bi spriječili još veću tragediju. Napadač nije dozvolio hitnoj pomoći da pomogne ozlijeđenim osobama u prvim trenucima. To je također informacija dakle, koja se može pronaći na crnogorskim medijima. Očekujemo i danas, tijekom dana, svakako i tijekom sutrašnjeg dana informacije koje će vjerojatno rasvijetliti detaljnije ovaj tragičan događaj. Ponavljam još jednom, dakle, mnogo mrtvih u Cetinju nakon pucnjave koja je po informacijama koje objavljuju njihovi mediji počela kao obiteljski obračun. Među ubijenima su i djeca. Evo i prve snimke, odnosno još jedne snimke koje upravo stiže iz Cetinja. Za sada samo toliko iz Cetinja. Dakle, tijekom večeri na našem portalu, svakako i na našoj aplikaciji, potražite dodatne informacije o ovom tragičnom događaju. 171 rata u Ukrajini. Društvenim mrežama šire se i danas snimke nuklearke Zaporižja iz koje se diže stup dima iz UN-a. Međutim, stiže prijedlog da se to područje proglasi demilitariziranom zonom. Nuklearna elektrana Zaporižja, kažu stručnjaci, trenutno ne predstavlja sigurnosni rizik usprkos kontinuiranom ruskom granatiranju okolice, tako kaže barem Međunarodna agencija za atomsku energiju. Čelnik te agencije na sjednici Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda naglasio je ipak da se to u ovakvim uvjetima može vrlo brzo promijeniti. Ukrajinska agencija za atomsku energiju Energoatom objavila je pak da nove informacije o stanju najvećoj europskoj nuklearki ukazuju na rizike curenja vodike kao i na rizik od izbijanja radioaktivnih tvari. Agencija za atomsku energiju zato poziva Moskvu i Kijev da međunarodnim stručnjacima omoguće pristup postrojenju što je prije moguće. I reiterate that the military actions that have even the smallest potential to jeopardize nuclear safety or nuclear security at such a nuclear installation must stop immediately. These actions could lead us to serious consequences. This is a serious hour, great hour, and the IAEA must be allowed to conduct its mission in Zaporizhia as soon as possible. Još jedan krak priče o ruskoj agresiji koji je vezan uz njemačku politiku dobiva novi nastavak. Bivši njemački kancelar Gerhard Schröder tuži njemački parlament u pokušaju da vrati posebne povlastice koje je imao kao bivši premijer kancelar, a koje su mu oduzete u svibnju. Želi naime da mu se vrati ured u parlamentu i to u tužbi podnesenoj Berlinskom upravnom sudu. Odbor za proračun njemačkog parlamenta donio je odluku da se Schröder, koji je dugo predmet žestokih kritika u Njemačkoj zbog svojih veza sa Putinom, mora odreći toga prava, iako i dalje ima pravo na mirovinu i osiguranje. Godišnji proračun njegovog ureda u Bundestagu bio je 400.000 eura. Odvjetnički tim bivšeg kancelara tvrdi da je odluka Bundestaga bila nezakonita. I za kraj ovog pregleda vijesti iz svijeta, jedna optimističnija priča koja stiže iz Sarajeva. Počinje novi Sarajevo Film Festival. S nama je uživo ovog trenutka naš kolega Vladimir Čolaković. Vladimire, što ove godine donosi Sarajevo Film Festival i koga Sarajevi očekuju na crvenom tepihu?
28. Sarajevski filmski festival još jednom će ponuditi sjajan program kada su u pitanju najnoviji filmovi iz 51 zemlje. Tu je i sjajan serijski program predpremijere regionalnih serija. Dakle, ono što će gledaoci širom regije imati priliku gledati od septembra, gledaoci SFF-a moći će predpremijerno pogledati ovih dana u Sarajevu. Večeras je prva festivalska noć na festivalskom crvenom tepihu, odnosno crvenom čilimu, kako je to ovdje u Sarajevu. Za nekih 50 minuta prošetit će brojne filmske zvijezde iz regije, zvaničnici i gosti festivala. Tačno u 20 sati bit će svečano otvoren ovogodišnji SFF, a prvi film koji će biti prikazan jeste film Trougao tuge Rubena Oslanda, švedskog reditelja koji je ove godine osvojio Zlatnu palmu u Kanskom festivalu, što još jednom pokazuje kakav kvalitet filmova se prikazuje na SFF-u, a festival 19. augusta će zatvoriti svjetska premijera bosansko-hercegovačkog filma Praznik rada u režiji proslavljenog našeg reditelja Pjera Žalice. Između svega toga pregršt filmskih sadržaja iz cijele regije, Europe i svijeta. Brojni mladi filmski autori stigli su ovdje kako bi učili, sklopili saradnje i u buduće pravili filmove, a Sarajevo još jednom u ovih 10 dana bit će centar regionalne kinematografije i jedna od najbitnijih tačaka u filmskom svijetu generalno. Hvala ti puno na ovim informacijama. Naravno, u programu N1 i sljedećih dana imat ćete prilike čuti i vidjeti sve ono što obilježava ovogodišnji Sarajevo Film Festival. Uživo je s nama sa Crvenog Čilima bio Vladimir Čolaković. Sve što morate znati o vremenu na početku još jednog vikenda reći će vam Bojan Lipovšak. Nad Panonskom nizinom formirala se visinska ciklona koja se retrogradno s istoka prema zapadu premješta i donosi nestabilan hladan zrak s Crnog mora. Naobleka i oborina u takvoj vremenskoj situaciji nad naše krajeve dolazi sa sjeveroistoka. Toplinski val koji nas je grijao prošli tjedan odmaknuo je prema istoku, a novi prodor toplog zraka iz Sahare, koji je ovaj put bogat saharskim pijeskom, ciklona zapadno od Pirinejskog poluotoka gura na Španjolsku i Francusku. Mi se nalazimo u hladnoj dolini između dva brijega toplinskog vala. Danas do kraja dana na oblačenje u sjevernim krajevima unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu, uz mogućnost rijetkih pljuskova. Lokalno je moguća i suha grmljavina koja ne mora biti praćena pljuskom. Na otvorenom moru južnog Jadrana i u Dubrovačkom primorju lokalne nevere. U noći na subotu na oblačenje uz pad temperature proširit će se na veći dio unutrašnjosti i na Jadran. Subota će biti pretežno oblačna s kišom te pljuskovima i grmljavinom. Jutarnje temperature od 12 do 17, na Jadranu nakon 3 mjeseca toplih noći jutarnje temperature od 18 do 22. Prije podne će pljuskovi biti češći u unutrašnjosti. Bura na sjevernom Jadranu će oslabjeti i poslije podne prestati. Poslije podne će se zona oborine premjestiti prema Jadranu i u zaobalje. Veće količine oborine uz pljusak prognoziramo u Dalmatinskoj Zagori. Na Jadranu će zapuhati umjeren majstral. Najviše dnevne temperature u unutrašnjosti oko 26 do 27, na Jadranu 27 do 30. U nedjelju očekujemo promjenjivo oblačno i suho vrijeme uz dulja sunčana razdoblja. Temperatura zraka u malom porastu. U ponedjeljak na praznik Velike Gospe sunčano i toplo vrijeme. Mjestimice u gorju bit će malo na oblake. Od utorka do kraja tjedna porast temperature zraka uz promjenjivu na oblaku i obilje sunca i vrućine. Očekujemo porast temperature do 39 stupnjeva. Na Jadranu od nedjelje stabilizacija vremena. Porast temperature zraka, tople noći i obilje sunca. Za praznik Velike Gospe u ponedjeljak sunčano i toplo i vruće. Sunčano i toplo će se nastaviti do kraja tjedna, a temperature će ponovo biti oko 36 stupnjeva. Temperatura mora je od 24 do 27, a ultravioletni indeks vrlo visok i visok, stoga smanjite vrijeme boravka na suncu oko podneva.
Najviše dnevne temperature biti će oko 35 stupnjeva. Tako da pogledamo li sažetak, očekuje nas sutra pretežno oblačno, bura u slabljenju, hladnije i pljuskovi. A od nedjelje popravlja se vrijeme, idemo prema lijepom vremenu i novom toplinskom valu. Na samom kraju dnevnika još jednom podsjetnik na tragediju koja se između 16 i 17 sati dogodila u Crnoj Gori u Cetinju. Osoba je pucala na, najprije prema prvim informacijama, članove svoje obitelji, a onda i na ostale ljude koji su se zatekli u njezinoj blizini. Ubijeno je prema informacijama crnogorskih medija najmanje 10 osoba, među njima ima i maloljetnika. Rečeno je u više izvještaja da nije riječ o sukobu kriminalnih skupina. Osoba koja je pucala na građane, ali i na policijske službenike, je likvidirana. Sve se događalo u neposrednoj blizini vladinog doma, povijesnog sjedišta parlamenta i vlade Kraljevine Crne Gore. Crnogorski list Dan kaže da je već utvrđen i identitet 34-godišnjeg napadača. Kažu također da po njihovim informacijama nije policija ta koja ga je pucala na njega. Ostaje otvorena spekulacija da je možda počinio samoubojstvo ili da se netko treći upleo u ovu tragediju. Među ranjenima koji su prebačeni i u Cetinski klinički bolnički centar nalazi se i jedan ranjeni policajac. Detaljnije informacije svakako očekujemo u nastavku ove večeri. Još jednom ponavljam, dok čekamo službene podatke, ono što za sada tvrde crnogorski mediji da je najmanje 10 ubijenih u ovom napadu. Za ovu tužnu vijest stigli smo i do kraja našeg dnevnika. Hvala vam na pozornosti. Razvoj događaja u Cetinju možete pratiti cijelo vrijeme i na našem portalu i na našoj aplikaciji za vaše pametne telefone. Hvala na pozornosti i želim vam mirnu večer.